90% vremena provodimo u zatvorenom. Ondje nam nedostaje svjež čist zrak iz šume, visoko iz planina ili iz blizine slapa. Ali jeste li znali što je zapravo svjež čist zrak? To je zrak s visokom koncentracijom prirodnih zračnih iona, poput onog koji biste pronašli u blizini slapova. Ovi aktivni ioni vežu se za finu prašinu i pelud u zraku i čiste zrak na prirodan način. Zato je zrak u prirodi tako čist i zdrav. A jeste li znali da prava zidna boja može reproducirati ovaj osvježavajući efekt u vaša 4 zida? Prirodni minerali unutar zidne boje Ionit Color pretvaraju vlažnost zraka u prostoriji u prirodne zračne ione. Jako povećan broj aktivnih zračnih iona značajno smanjuje finu prašinu i zagađenje peludi u vašem domu, čineći zrak u vašoj prostoriji čišćim, osvježavajućim i puno zdravijim. Ovi pozitivni učinci Ionit Colora znanstveno su potvrđeni i dokazani. Za podloge od betona, žbuke i gips kartonskih ploča, mase za zaglađivanje Ionit Fino i Ionit Finish nude najbolju regulaciju vlažnosti u prostoriji na optimalnoj razini koja je između 40 i 60%. Kombiniran kao sustav, Ionit stvara savršenu unutarnju mikroklimu. Volimo biti vani, ali sada nam to manje nedostaje, jer nas svaki dah koji udahnemo u svojim domovima podsjeća na to. Baumit. Vaš dom, vaši zidovi, vaše zdravlje.